Dobar dan! Danas ćemo govoriti o lokalnim i globalnim varijablama te njihovom dosegu u skripti, odnosno mjestima unutar skripte, gdje će te varijable biti dostupne i vrijednost koju će ona sadržavati. Varijable po njihovom dosegu možemo podijeliti na lokalne varijable, globalne varijable i predefinirane globalne varijable, odnosno superglobalne varijable. Vidjet ćemo različite vrijednosti koje će te varijable poprimiti i na koji način ćemo točno ih dohvatiti unutar naše skripte, te na koji način ih možemo prikazati u našem pregledniku, ovisno o tome gdje se one nalaze i kako ih definiramo u našem dokumentu. Ako pogledamo različite polja, odnosno vrijednosti varijable koje će biti dodijeljene, imamo za $globals, to je neka varijabla koja će imati vrijednost globalnih varijabli iz trenutne skripte. $_server je vrijednost postavljene neke varijable, odnosno vrijednosti koja će biti od strane poslužitelja. $_env je vrijednost iz okruženja u kojem je instaliran PHP. Onda imamo $_get, to je vrijednost koja nam dohvaća kada govorimo o HTML obrascima, odnosno dohvat vrijednosti kroz formu, gdje ćemo dohvatiti vrijednosti koje šaljemo kroz formu unutar URL adrese, to je vrijednost koju šaljemo kroz formu. $_post je isto tako vrijednost koju šaljemo kroz obrazac ili formu iz HTML dokumenta, a vrijednosti su prenesene u HTTP zahtjevu metodom post. $_cookie je vrijednost koja je zapisana u kolačiću, odnosno to je neka tekstualna datoteka koja ima pohranjene vrijednosti na našem računalu i koje možemo dohvaćati u određenom vremenskom intervalu, znači možemo definirati za cookie koliki vremenski interval će biti pohranjena vrijednost na našem računalu. $_request su vrijednosti iz polja get, post i cookie. I $_files su vrijednosti koje se odnose na datoteke poslane na poslužitelj. U prvom primjeru idemo vidjeti doseg varijable lokalne varijable koja je vidljiva samo unutar funkcije u kojoj se koristi, pa ćemo u našem primjeru definirati vrijednost za varijablu $a unutar funkcije koja će poprimiti određenu vrijednost, a u ostatku skripte ćemo dodati novu vrijednost toj varijabli gdje će se zadržati lokalna vrijednost varijable koja će biti ispisana našem ekranu. Pa idemo otvoriti naš tekstualni editor, upisat ćemo funkciju koja se zove ispiši, unutar funkcije ćemo imati vrijednost varijable $a, koja će poprimiti vrijednost 2 i ispiši mi prilikom pozivanja te funkcije vrijednost varijable a. Kasnije u skripti definiramo novu vrijednost za varijablu a koja će imati 1 i pozivanjem funkcije ispiši lokalna varijabla a će poprimiti vrijednost 2 umjesto vrijednosti 1. Pa kako će to izgledati u našem pregledniku, znači imamo ispisivanje vrijednosti za varijablu a koja će imati vrijednost 2. Kod globalnih varijabli, varijable se definiraju izvan funkcija, pa ćemo konkretno u našem primjeru definirati vrijednost određene varijable izvan funkcije, dok ćemo unutar funkcije reći da će ta varijabla biti globalna, a ukoliko includamo pomoću naredbe include, odnosno uključujemo određenu datoteku, ona će poprimiti vrijednost svih onih
varijabli koje će biti definirane i njihovih vrijednosti koje će biti definirane u našim datotekama koje ćemo uključivati ili u postojećim datotekama unutar naše PHP skripte. Predefinirane globalne varijable nazivaju se još i super globalnim varijablama, pa tako možemo definirati neku vrijednost te super globalne varijable tako što ćemo koristiti polje globals sa znakom dolar na početku i ona će biti dostupna u svim skriptama koje će se nalaziti te globalne varijable i koje su definirane u trenutnoj skripti. Pojedinom članu tog polja pristupa se preko znakovnog ključa, odnosno imena varijable, pa imamo primjer function ispiši, gdje ćemo unutar funkcije definirati ispis vrijednosti varijable globals, s time da ćemo definirati vrijednost a, koja će imati 1 u našem slučaju, a $globals će biti polje, jednodimenzionalno polje, gdje ćemo dohvaćati vrijednost te varijable. Idemo prebaciti ovaj naš primjer u tekstualni editor, gdje ćemo napisati da je PHP funkcija ispiši i imamo globalnu varijablu globals od a i ako upišemo da je $a jednako 2, pozivanjem funkcije ispiši dobit ćemo vrijednost na ekranu da je broj 2. Ako promijenimo vrijednost varijable a u 4, tada smo promijenili i vrijednost superglobalne varijable globals, koja će imati onda novu vrijednost, a to je 4. Idemo vidjeti kako će izgledati u našem sljedećem primjeru kada govorimo o globalnoj varijabli globals, koja će se definirati unutar funkcije, s time da ćemo dodati još vrijednost varijabli a. Znači imamo u primjeru, kada govorimo o funkciji primjer, da je varijabla a ima vrijednost lokalna varijabla i idemo ispisati vrijednost varijabla a u globalnom opsegu sa $globals od a i idemo ispisati varijabla a u trenutnom opsegu gdje imamo vrijednost varijable a, s time da ćemo izvan funkcije promijeniti vrijednost varijable a u primjer sadržaja. Ispisujemo primjer, odnosno naziv funkcije primjer, tako da ćemo dobiti vrijednosti varijable a u globalnom i trenutnom opsegu. Pa ćemo prebaciti taj zadatak u naš editor, gdje ćemo ispisati sve ove vrijednosti i kako će to izgledati u našem pregledniku kada učitamo. Znači imamo vrijednost varijable a u globalnom opsegu primjer sadržaja, što znači da mi je $globals od a preuzeo vrijednost izvan funkcije, a varijabla $a u trenutnom opsegu će poprimiti vrijednost lokalna varijabla, što je preuzeo iz vrijednosti varijable a unutar funkcije. Ovakav primjer je odličan za varijable gdje dodjeljujemo različite vrijednosti za vrijednost varijable unutar funkcije i za vrijednost varijable koja će biti promjenjiva izvan funkcije. Ako govorimo o globalno dostupnom polju $_server, gdje će se nalaziti vrijednosti koje će biti vezane za naš server, odnosno web poslužitelj, možemo definirati u polju od globalne varijable server različite vrijednosti. U našem primjeru smo stavili server adres i server port, pa ćemo prebacivanjem ovog koda u naš editor dobiti u pregledniku vrijednosti servera. Upisivanjem u adres bar URL 127.0.0.1
dobili smo da je IP adresa localhosta i dobili smo da se radi o portu 80. Ako želimo recimo saznati o kojem softveru se radi na našem serveru, onda možemo napisati u polje server, server software i dobit ćemo da se radi o Apache web serveru. Ili ako želimo saznati protokol od servera, upisat ćemo u polje server protokol, gdje ćemo onda dobiti da se radi o HTTP protokolu 1.1. Za više informacija možemo pogledati na ovoj adresi, gdje možete saznati više podataka za vrijednosti polja koje možemo koristiti za ovu varijablu $_server. Više informacija o vrijednostima polja možemo saznati na ovoj URL stranici od php.net manuala. Vezano za $_request, super globalnu varijablu koja se koristi za prikupljanje podataka nakon što pošaljemo vrijednosti kroz HTML obrazac, vidjet ćemo na koji način možemo dohvatiti te podatke ako prebacimo u naš editor formu koja će nam omogućiti slanje podataka kroz input polje tipa tekst, gdje ćemo imati, kada gledamo ovaj početak forme, metodu post. Akcija je pozivanje skripte koja je same sebe. Znači imamo ime koje će biti ispisano u našom input polju po želji korisnika, unosom podataka kroz tu formu i potvrđivanjem vrijednosti koje smo upisali, dohvatit ćemo te vrijednosti i ispisati na ekranu. Pa ajmo vidjeti kako će to izgledati kada ubacimo u naš zadatak formu sa PHP blokom koda, gdje ćemo provjeriti ako je request metoda post, tada mi prikupi podatke i ispiši te vrijednosti na ekran, a ako nema vrijednosti u input polju, onda ispiši vrijednost je prazna. Pa ajmo vidjeti kada upišem vrijednost i submitam vrijednost kroz formu, dobio sam ispis te vrijednosti. Ako bi submitao formu bez ikakvog upisane vrijednosti, onda ću dobiti da je vrijednost prazna. Jedan od nedostataka HTTP protokola je što kada napravimo učitavanje stranice ili učitavanje dokumenta koji ima u sebi neku varijablu i vrijednost pohranjenu od toj varijabli, refreshanjem, učitavanjem drugog dokumenta, mi gubimo vrijednost te varijable i svako osvježavanje takve skripte, sve varijable koje se nalaze u njoj resetiraju se na nulu vrijednost. Pa je onda pitanje kako točno možemo pohraniti vrijednost u varijablu, da se ta varijabla ima određenu vrijednost n sati ili n minuta. Za tako nešto nam treba sjednica ili kolačić, pa ćemo vidjeti na koji način možemo kreirati sjednicu ili na koji način možemo kreirati kolačić i u kojim trenucima nam je dobro koristiti jedno i ili drugo. Da bi pohranili vrijednost u sjednicu, koristit ćemo session, a da bi pohranili vrijednost u kolačić, koristit ćemo $_cookies. Pa u tom slučaju kada koristimo kolačiće ili cookies, to su vrijednosti koje se pohranjuju u superglobalnu varijablu. A kolačić je kratak niz tekstualnih podataka
koji se pohranjuju na našem računalu, odnosno unutar klijenta, unutar HTTP zahtjeva i odgovora. Znači, za slanje kolačića u PHP koristi se funkcija setCookie, a setCookie je vrijednost koja se koristi u sintaksi zapisom setCookie i onda imamo vrijednost, odnosno name, neko ime varijable, vrijednost, kada ističe ta vrijednost, putanja gdje će se nalaziti na našem lokalnom računalu ta vrijednost varijable, ime domene, neka sigurnost koja će se vezati uz taj kolačić i request. Kada govorimo o argumentima koji se nalaze u dokumentu koji je pohranjen na klijentskom računalu, možemo reći da se unutar tog dokumenta pohranjuje naziv kolačića, njegova vrijednost, datum do kada će taj kolačić vrijediti. Nakon tog datuma će se kolačić obrisati sa klijentskog računala, putanja, odnosno URL domene na kojem se nalazi ta skripta, i na kraju sigurnost koja će biti vezana uz taj kolačić, odnosno da li se radi o HTTP ili HTTPS protokolu. Funkcija setCookie inicira slanje podataka sa HTTP zaglavljem, odnosno definiramo njegove vrijednosti, a vidjet ćemo kako ćemo pohraniti kolačić koji imamo za nekog korisnika i on će biti dostupan neko određeno vrijeme, pa ćemo vidjeti na koji način možemo kreirati sami kolačić unutar našeg dokumenta koristeći parametre prema ovoj sintaksi koju imamo na ekranu. S time da ćemo definirati cookie sa klijentske strane. Ono što trebamo znati je da kada ga pohranimo na našem klijentskom računu, možemo ga i vidjeti u browseru. I to je razlika među kolačića i sjednice, je kada kolačić pohranimo na klijentskoj strani, on je dostupan i vidljiv u našem browseru, odnosno u source-u. A kada ga kreiramo u sesiji ili sjednici, onda je on kreiran sa klijentske strane i u tom slučaju se ne vidi u našem pregledniku kao u source kodu gdje ga možemo dohvatiti iz nekog dokumenta jer se on nalazi na serverskoj strani. Ok, idemo vidjeti kako ćemo napraviti prvi primjer gdje ćemo koristiti naredbu setCookie, gdje imamo iz ovog našeg primjera vrijednost koja će biti zapisana u kolačić i držat će tu vrijednost u kolačiću 24 sata. Imamo varijablu user koja će imati vrijednost Mirko Mirkić i sada kažemo ako taj user nije nul vrijednost, odnosno nema neku vrijednost, onda ćemo kreirati kolačić koji se zove username, koji će pohraniti u sebe vrijednost od varijable user i imat će vrijednost koja će biti zapisana u dokumentu, u nekoj datoteci na našem računalu, 24 sata. Znači računamo time plus 86400, što znači da će to biti trenutno vrijeme plus 86400 sekundi, a to je zapravo 24 sata jer 86400 sekundi, kada pomnožimo sekunde, minute i sate, dobimo 24 sata.
Idemo vidjeti u primjeru kako će to izgledati. Znači imamo u našem zadatku ove vrijednosti i kod koji smo sad objasnili i provjerit ćemo kako će to izgledati u našem browseru. Imamo vrijednost varijable user. Kako bi provjerili da se stvarno ta vrijednost pohranila u našem pregledniku, evo vidimo da je URL defaultni, ovdje ga nismo definirali u našem set cookie-u, pa će uzeti defaultni URL, to je localhost, a username je dobio vrijednost kako smo i definirali za variablu user. Idemo vidjeti datum do kada će biti, odnosno vrijednost će biti pohranjena do određenog datuma i vremena na našem računalu. Idemo vidjeti kad mu je datum isticanja. Znači imamo 24 sata od današnjeg trenutnog vremena. U našem pregledniku isto tako možemo vidjeti dan kada će isteći kolačić, odnosno vrijednost više neće biti dostupna u našem kolačiću, odnosno u tekstualnoj datoteci, pa vidimo da je 27.5. A ako idemo provjeriti koji je sada datum, 26.5. pa to znači da će trajati 24 sata na našem računalu, će biti pohranjena vrijednost u kolačić, te ćemo ga moći dohvatiti u tom vremenskom periodu. To nam je zgodno, recimo ako želimo pohraniti vrijednost za nekog usera koji će imati pristup određenom administrativnom dijelu na našem CMS sučelju i da ne moramo korisnika svaki puta tražiti novo korisničko ime i lozinku, pohranjujemo vrijednost u trajanju od, ne znam, 5 dana, i nakon toga se korisnik mora ponovno prijaviti, s time da moramo paziti da ta vrijednost nije pohranjena na nekom računalu koje nije naše ili nije sigurno. U tom slučaju mi možemo omogućiti i nekom drugom korisniku koji će upisati taj URL da pristupi našem sigurnom sučelju, gdje nam ne bi baš bilo u redu da korisnik može pristupiti sa našim podacima na stranicu koja je zaštićena. Idemo napraviti jedan primjer gdje ćemo pohraniti vrijednost varijable u kolačić i isto tako ispisati na ekran, s time da ćemo probati napraviti otvaranje novog dokumenta i dohvatiti tu vrijednost na našem kolačiću, iz našeg kolačića. Ok, znači napravit ćemo u varijablu user, pohranit ćemo vrijednost ako on postoji, kreirat ćemo kolačić koji se zove username, u ovom slučaju ćemo prepisati vrijednosti od prethodnog zadatka u kolačiću, jer smo kreirali isti username, odnosno isti kolačić sa imenom username, i ispisat ćemo ga na ekran. Ok, evo ovdje možemo vidjeti da je ispis vrijednosti kolačića u našem pregledniku, i isto tako možemo vidjeti da je u kolačiću vrijednost pohranjena. Sad ćemo napraviti novi dokument
gdje ćemo reći ispiši vrijednost kolačića kojeg ćemo dohvatiti sa našeg računala. Ok, učitamo ga u našem pregledniku. Vidimo da se radi o drugom dokumentu koji je dohvatio vrijednost kolačića username i on je ispisao opet vrijednost koju smo pohranili u prethodnom zadatku. Tako da ta vrijednost će biti pohranjena na našem računu 24 sata, s obzirom da smo mu rekli da će biti 86400 sekundi od trenutnog vremena vrijednost kolačića na našem računalu. U našem sljedećem primjeru vidjet ćemo kako ćemo pohraniti vrijednost u kolačić i pomoću for each petlje ispisati sve vrijednosti kolačića koji se nalaze u našem, na našem klijentskom računalu. Za tako nešto ćemo koristiti for each petlju, pa ćemo ispisati sve podatke koji se nalaze, kao što možemo vidjeti u primjeru, u kolačiću student, kolačiću predmet, kolačiću datum. S time da moramo uzeti u obzir da smo u prethodnom zadatku koristili još jedan kolačić, a to je username. Pa ajmo vidjeti kako će to izgledati kada primijenimo u praksi. Znači, kreirali smo tri kolačića, ali moramo znati da imamo kolačić od prethodnog zadatka kojeg nismo još, koji još nije istekao, a isto tako nismo ga poništili. U našem pregledniku će u zadatku biti sada ispis ništa, s obzirom da ne ispisujemo u ovom dokumentu vrijednosti kolačića. Ali vidimo da se u našem pregledniku u sourceu može vidjeti da su kreirani i pohranjene vrijednosti za 4 kolačića. Znači, imamo datum, predmet, student i username od prethodnog zadatka. Username jedini ima vrijeme trajanja kolačića. U sad trenutnom zadatku nismo stavili trajanje kolačića, već samo njihove vrijednosti. Kad otvorimo zadatak 2, napravit ćemo for each petlju u kojoj ćemo reći da ispiše sve vrijednosti kolačića koji se nalaze na našem računalu. I sad možemo vidjeti što se sve nalazi u kolačićima koji se nalaze na našem pregledniku. Ono na što moramo paziti je kada pohranjujemo vrijednosti u kolačić je da kolačići imaju nekoliko mana, a to je recimo da korisnik može zabraniti prihvat kolačića u svom pregledniku, u tom slučaju ne možemo napraviti pohranu podataka. Moramo biti svjesni da postoji problem sigurnosti, jer ako koristimo za kolačić pohranu vrijednosti korisničkog imena i lozinke, ta lozinka je onda vidljiva u kolačiću ako pogledamo u source što je korisnik pohranio u kolačić.
te im ograničenje na količinu poslane informacije. Znači, da bi zaobišli ove sigurnosne propuste, možemo koristiti sesiju umjesto kolačića koja će biti pohranjena u memoriju sa serverske strane, pa u tom slučaju neće biti moguće provjeriti što se nalazi u toj superglobalnoj varijabli. Naravno, kada koristimo pohranu podataka u našem dokumentu, moramo znati da ćemo u principu pohraniti vrijednost koja će trajati određeno vrijeme i isto tako tu vrijednost, ako ne želimo zadržati određeni vremenski interval, želimo obrisati ovaj tren kada se želimo odlogirati iz našeg CMS sustava, na primjer, onda ćemo koristiti set cookie gdje ćemo postaviti vrijeme unazad, tako da ćemo poništiti vremenski interval koji bi trajao recimo jedan dan na jedan sat iza trenutnog vremena. U sljedećem primjeru možemo vidjeti kako će to izgledati u našem CMS dijelu, pa ćemo otvoriti internet stranicu. Kada smo otvorili našu internet stranicu gdje se nalazi forma unutar koje ćemo upisati neke podatke za prijavu, znači upisujem svoje ime i lozinku, neka to bude nešto bez veze. Kada kliknemo pošalji, ja sam zapravo se sada prijavio i možemo vidjeti kako će biti to u našem pregledniku pohranjeno, odnosno ako pogledamo vrijednosti sesije kukija kolačića, onda mogu vidjeti da sam pohranio vrijednost od usera u naš kolačić. Ajmo sada napraviti da vidimo kada se korisnik ulogira da ispiše neku vrijednost koja se nalazi u kolačiću, pa ćemo reći: ako se korisnik uspješno ulogirao kroz formu i postoji kolačić user i taj kolačić nije prazan, onda ćemo napraviti ispis dobrodošao korisnik i opcija odjavi se, kako bi mogao poništiti vrijednosti tog kolačića, pa ćemo napraviti refresh, gdje ćemo onda dohvatiti vrijednosti kolačića iz našeg dokumenta. Vidimo da je to user admin. I sada ga moramo poništiti tako da se, kada se kliknemo odjavi se, poništavamo vrijednosti kolačića i, kao što možemo vidjeti, kolačića više nema. Kako se poništi kolačić? Tako što ćemo reći: ako postoji kolačić user, onda postavi novi kolačić, odnosno novu vrijednost za kolačić user, a ta vrijednost će biti 0 i stavit ćemo minus 1. Preusmjeravamo korisnika na početnu stranicu, odnosno na formu, i u tom slučaju više neće biti kolačić koji će biti pohranjen u dokumentu, znači nećemo imati ispisanu vrijednost dobrodošao, već ćemo imati ispisanu vrijednost, ispisat ćemo formu pomoću koje ćemo napraviti novu prijavu. Znači, da bi uspješno obrisali kolačiće koje su stvoreni
na našem računalu moramo postaviti vrijeme za kolačić u prošlost, pa možemo reći da ćemo napraviti set cookie za kolačić user, postaviti ga na nul vrijednost i staviti ga na minus 1 po nekom rootu po URL-u. Ili kao primjer, ako su imali username kojeg smo definirali na određeno vrijeme, onda ćemo mu reći nek taj username ima isto neki prazan string koji će onda imati vrijeme u minusu, odnosno trenutno vrijeme minus recimo 3600. Idemo vidjeti kako će se koristiti sjednica ili session. Kada govorimo o sjednicama, onda ćemo koristiti obavezno funkciju session start na početku naše PHP skripte, gdje ćemo inicijalizirati sjednicu sa naredbom $_session, koja će vraćati true or false vrijednost, ovisno o tome da li je sjednica uspješno pokrenuta. Znači imamo, kada pozivamo funkciju session start, pokrećemo vrijednost, odnosno pohranjujemo vrijednost u superglobalnu varijablu session i unutar uglatih zagrada ime varijable. Kada želimo provjeriti da li je ta vrijednost session varijable pohranjena, možemo koristiti funkciju iset. Za brisanje sessiona, odnosno podataka u sesiji, koristimo session unset ili možemo koristiti funkciju session destroy. Provjerit ćemo kako će se u našem primjeru koristiti sesija i napravit ćemo jedan primjer gdje ćemo pohraniti vrijednost sesije, ali prije nego što pokrenemo ovu skriptu moramo napraviti funkcija, moramo pozvati funkciju session start i onda ćemo napisati $_session gdje ćemo pohraniti u username vrijednost u tu varijablu Mirna Marić. Ako postoji session username, tada ćemo ispisati vrijednost te sesije, a ako ona ne postoji, tada će se ispisati nepoznati korisnik. Idemo vidjeti kako će ta sesija raditi u našem primjeru gdje imamo primjer prijave u CMS, recimo login korisnika. Slična je situacija kao i kod cookie-a, odnosno kolačića, s time da će se pohraniti vrijednost na serverskoj strani. Pa ćemo provjeriti. Evo imamo primjer gdje ćemo vidjeti kako ćemo uključiti unutar forme, upisat ćemo vrijednost, recimo admin, i idemo napisati nešto pod lozinku krivo, u tom slučaju neuspješna prijava. Ako imamo formu unutar koje ćemo napisati admin 123, znači uspješno smo se prijavili i ispisujemo dobrodošli u korisničko sučelje i imamo naravno opciju za odjaviti se. Ako pogledamo kako će izgledati file session, znači provjeravamo da li postoji vrijednost koju smo poslali kroz formu i ako je ona točna, onda ćemo ispisati uspješna prijava, a u suprotnom je prijava neuspješna. Ako postoji session username i session username jednako je admin, onda ćemo ispisati
dobrodošli admin i opcija odjavi se za poništenje sesije. Ajmo vidjeti kako će izgledati uništavanje sesije ukoliko se želimo odjaviti. Znači moramo pokrenuti sesiju u ovoj skripti i pozivamo session destroy, tada se redirektamo, odnosno prebacujemo na file index.php. Evo imamo primjer gdje ćemo vidjeti kako ćemo uključiti unutar forme, upisat ćemo vrijednost, recimo admin, i idemo napisati nešto pod lozinku krivo, u tom slučaju neuspješna prijava. Ako imamo formu unutar koje ćemo napisati admin 123, znači uspješno smo se prijavili i ispisujemo dobrodošli u korisničko sučelje i imamo naravno opciju za odjaviti se. Ako pogledamo kako će izgledati file session, znači provjeravamo da li postoji vrijednost koju smo poslali kroz formu i ako je ona točna, onda ćemo ispisati uspješna prijava, a u suprotnom je prijava neuspješna. Ako postoji session username i session username jednako je admin, onda ćemo ispisati dobrodošli admin i opcija odjavi se za poništenje sesije. Ajmo vidjeti kako će izgledati uništavanje sesije ukoliko se želimo odjaviti. Znači moramo pokrenuti sesiju u ovoj skripti i pozivamo session destroy, tada se redirektamo, odnosno prebacujemo na file index.php. Ok, znači kada govorimo o pohrani podataka sa strane sesije ili od strane kolačića, obavezno moramo imati opciju koja nam omogućava brisanje sesije i kolačića iz memorije kako bi korisnik se odjavio, odnosno obrisao podatke koji su pohranjeni u toj datoteci. Hvala vam na pažnji i vidimo se na sljedećim predavanjima.